Politički potez u kom smislu? Šta je drugo? Sve je politika, mi šta bi uradili? Ne, dobro, ali imate tri najveće grada u državi koji nisu HDZ-ovi i neki kritičari kažu da to radite baš namjerno da bi u izbornoj godini se reklo Andrej Plenković je dao, a onda su gradonačelnici uzeli. Ako oni kako su oni to izračunali? Po kojoj metodi? Isto ovako? Ne, nego logika je vrlo jednostavna. Ako se prirez ukine, oni će morati ili na komunalnoj naknadi ili na nekim drugim oblicima to nadoknaditi. Da, to je zato što govore na temelju napisa u medijima koji nisu utemeljeni na cjelovitom saznanjima o tome što je reforma. I biti jako zgodno ovo da mi čujemo kako neki koji vape za tim da ima što manje države, što manje poreza, što manje poreznih oblika, što više prireza, onda kad recimo HDZ kaže da vlada i parlamentarna većina ćemo ukinuti, onda su protiv toga. Dakle, šta je temeljno pitanje ove reforme? Kako povećati plaću? Ja ću vam samo reći jedan podatak, jer to niti ko zna, niti ko tome piše, a svi zaboravljaju. Dakle, prihodi od poreza i prireza na dohodak sa dodijeljenim sredstvima izravnanja. Govorimo o gradovima, općinama, županijama, uključujući grad Zagreb, su 2016. godine bili 10 milijardi 556 milijuna kuna. Pa su 2017. bili 10 milijardi 616. Onda je nastala naša reforma o financiranju jedinica lokalne i područne samouprave. Sjećate se tome. Sad slušajte iduće podatke pa da vidimo o tome kako mi uzimamo. Mi kao središnja vlast prema gradovima, općinama i županijama. I uzimamo tako da su prihodi od poreza i prireza na dohodak u 2018. narasli na 13 milijardi 348 milijuna. Da su prihodi od poreza i prireza na dohodak u 2019. narasli na 14 milijardi 618 milijuna. Da su prihodi od poreza i prireza na dohodak u 2020. doživjeli malo smanjenje zbog krize, na 13 milijardi 970 milijuna, da bi već u 21. došli na 14 milijardi 848 milijuna, a eto u 2022. su bili 17 milijardi 696 milijuna. Dakle, u našem mandatu, od kad sam ja premijer, prije i poslije porezne reforme, vi kada, kao ja recimo, ljudi, mi smo u kampanji, mi 7 godina obilazimo svaku županiju, svaki grad, općinu, projekte, događaje, razvoj, investicije, i onda dobijem prije svakog posjeta na prvoj stranici podsjetnika koliko više prihode imaju pojedine županije, gradovi ili općine u odnosu na 2017. Vi možete doći u neke županije kojima je narastao prihod recimo za 86%. Prosjek vam je 70%. 70%. I zato te teze pojedinih aktera koji hoće ovo sve staviti u nekakav kontekst ili HDZ ili oni koji su nešto strašno sposobni, pametniji i pošteniji nego mi, hoće prikazati kao neku političku smicalicu. Ne, ja cijelo vrijeme samo jedan jedini cilj, cijela vlada i parlamentarna većina, kako povećati ekonomski i socijalni standard građana. Kako povećati plaću ljudima. Mi smo u tome za razliku od njihovih uspješni. Ako je plaća narasla za 48% prosječna, od 2016. do danas, onda to nije malo. To je ogroman uspjeh. Pogotovo ako usporedite s nekim kome je narasta 2,8% u 4 godine. A ovo su samo prihodi od poreza na dohodak i prireza. Ne govorimo uopće o njihovim drugim prihodima, ali ne govorimo o projektima koje smo isfinancirali u proteklo vrijeme, bilo da su korištena državna sredstva, evropska sredstva ili pak, recimo, sredstva van proračunskih korisnika kao što su javna poduzeća. Dakle, ukupnost tih aktivnosti je takva da nema te jedinice, ako neka ima, onda smo njih kompenzirali izravnanjem, dali smo dodatna sredstva, niko, ali baš niko nije u minusu. Svi su bolji. I cilj ove reforme, podsjećam, staviti u fokus naše građane i njihove plaće i b, omogućiti autonomiju i fiskalnu decentralizaciju. Pa, koji je jedan od elemenata kako da oni koji su birani na lokalnoj razini i najbliže su građanima, dakle to su vam načelo supsidijarnosti pa i načelo proporcionalnosti, kako da oni preuzmu dio odgovornosti i recimo odrede kolike će biti pojedine visine davanja njihovih građana.
konačnici prirez, pa nemaju ga svi. 305 jedinica ima prirez, ovi drugi nemaju. Razumijete? Tako da, ovi koji su jako borbeni i jako uplašeni, nek malo pogledaju brojeve, neka kažu javnosti kako su im išli prihodi gore, a da ne govorim ukupnoj masi prihoda kroz godine i kroz reforme koje smo napravili. Nek se još malo strpe, reforma će biti dobra, ide za tim da građani imaju veću plaću, kad imaju veću plaću imat će više mogućnosti za sebe, za svoje obitelji, to će biti ekonomski dobro za državu, a što se tiče jedinica lokalne i područne samouprave, neće niko biti na šteti. A što je sa smanjenjem?